Želim poželjeti dobrodošlicu svima onima koji ovo gledaju i koji su sudjelovali u ovom projektu. Moje ime je Tara Juroš, dolazim iz Vinkovaca, a sa mnom su još sudjelovale Marta Čopčić i naša draga mentorica Andreja Pokas. Nas tri dolazimo iz tehničke škole Ruđera Boškovića u Vinkovcima, koja je osnovana 5. srpnja 1963. godine. Neki obrazovni programi u našoj školi su strojarski tehničar, tehničar za mehatroniku, elektrotehničar, građevinski tehničar, arhitektonski tehničar i mnogi brojni drugi. Marta i ja pohađamo 2. razred srednje škole, smjer arhitektonski tehničar. Naša mentorica Andreja Pokas ujedno je naša razrednica i profesorica koja nam predaje stručne predmete. Nas dvije dolazimo iz Vinkovaca, imamo 16 godina. Naša profesorica i mentorica Andreja Pokas završila je građevinski fakultet i trenutno je boravi u Osijeku. Tako da sada prelazimo na onaj glavni dio ovog projekta, na našu prezentaciju plakat, tako da. Dan. Moje ime je Marta Čopčić i na početku bi se samo htjela zahvaliti Tari koja nas je onako divno predstavila, mene, sebe, razrednicu pa tako i cijelu školu. Mogu reći da sad prelazimo na taj glavni dio, točnije na smisao samog postera koji je probudimo se, spasimo planetu od uništenja. Smisao je probuditi uspavane velike korporacije, kao i pojedince koji nemilosrdno troše prirodne resurse, sljedeći gomilu isto takvih nesavjesnih. Globalno zatopljenje, velike klimatske promjene s poplavima, požarima, tsunamijima, sušama, prekratkim vegetacijskim razdobljima i mnoge druge koje još nismo nabrojali, dugo istražuju znanstvenici i upozoravaju. No ne slušamo njih, nego političare, velike korporacije, dok smatrajući da je to pitanje drugih, a ne nas samih. I da imamo vremena. Rastuća prijetnja i izazov u uništenju minorizira kulturu i socijalnu vrijednost resursa, stavljajući fokus na dobit. Imamo li vremena i hoće li nam biti dovoljno da se spasimo? Nikad se ne zapitamo slušamo li i čujemo znanstvenike, a ne samo političare, što je zapravo i cilj, spasiti planet i spasimo svoje postojanje. Prozovimo političare i velike vođe s neučinkovitosti. Spasimo se i cijeli svijet od katastrofe. Kritički moramo promišljati, djelovati u stvarnom vremenu upravo sada, ne jučer, ne sutra, jer se sve događa upravo sada, pred našim očima, dok stojimo u mjestu misleći da je borba za opstanak zemlje pitanje drugih, a ne nas samih. Ljudski potencijal i socijalni potencijal isprepleteni daju uvid i izravni utjecaj na stanje i učinak. Moramo reći stop velikim korporacijama čija je dobit ispred osvrta na posljedice. Nikad se ne zapitamo vrijednujemo resurse koji nam je darovao planet, Zemlja. Uopće ne vidimo koji su nam sve resursi zapravo dani. Osmislimo vlastiti postupak štednje tih istih. Hitno jačajmo istraživačke i upravljačke kapacitete za ocjenu stanja. Hoće li to biti dostatno? Jačajmo zaštitu prirodnih sustava. Integrirano pristupajmo resursima vode, tla i zraka. Budimo hrabri i imajmo uzvišenu vjeru u čovječanstvo. Ljudi, moramo se probuditi, biti svjesni da smo mi ti koji pokrećemo planet i da sve ovisi o nama, a ne o nekom drugom. Evo, Tara, ja sam se vratila. Htjela bi se zahvaliti Marti na predivnoj prezentaciji našega projekta i samo nadodati da mi ljudi trebamo se bolje osvijestiti i prestati razmišljati da će neko drugi, na primjer, pokupiti plastiku za ceste, jer ja, ako prođem pored nje i prođe mi misao što mi ne prođe, uvijek je pokupim, no ako zamislimo da ja u sebi kažem neko drugi će to napraviti, taj drugi će isto pomisliti neko treći će napraviti, dolazimo onda do zaključka da možda ta plastika nikad ne bude pokupljena, a možda je pokupi tamo neka 100 osoba, što dolazi do zbroja da u stvari mali broj ljudi se brine tako o okolišu. Zato se mi ljudi moramo osvijestiti i trebamo napraviti, jer šta je uzeti 10 sekundi, pokupiti tu plastiku i baciti je možda 2 metra dalje do kante. I eto, s tim bi zaključila ovo naše predavanje. I kao što i sam naslov našeg plakata kaže, probudimo se, spasimo planet od uništenja. Hvala svima na pažnji
i ugodan ostatak dana.